Evo gospodine potpredsjedniče Sabora, gospodine zamjeniče ministra, zastupnice i zastupnici, hvala na riječi. Dakle, što se tiče ovih izmjena i dopuna Zakona o zdravstvenoj zaštiti koje počivaju zapravo na odluci Ustavnog suda, mi ne vidimo neki osobit problem glede toga. To su izmjene logične, da li ćemo ih sad izglasovat u hitnoj proceduri ili redovno, evo bit ćemo benevolentni u ovom slučaju prema vladajućoj koaliciji pa prihvatiti ovakvu hitnu proceduru iako za nju nismo glasovali, smo bili protiv nje. Cijela ova priča manje-više se vrtila opet zapravo u glavnom gradu Republike Hrvatske i u problemu nekoliko klinika koje su spajane u velike bolnice. Jedna od njih je klinika za plućne bolesti na Jordanovcu i druga je bilo zapravo pitanje dječje plućne bolnice na Srebrnjaku i još je tu jedna specifična ustanova u gradu Zagrebu, to je klinika za ginekologiju u Petrovoj. Sve te tri ustanove imaju svoju desetljetnu tradiciju koja traje desetljećima, visoko su se i usko specijalizirale za pojedina područja. Primjerice u klinici na Jordanovac operira se više od pola, praktički 2/3 svih karcinoma pluća u Hrvatskoj već desetljećima. Klinika za ginekologiju u Petrovoj je također jedna visoko specijalizirana, fokusirana ustanova koja je kao zasebna ustanova imala svoju dugogodišnju povijest. Vidjeli smo, bilo je i prosvjeda oko dječje plućne bolnice na Srebrnjaku. Mislim da kao liječnik zapravo što jesam po struci bilo bi mi drago, iako nisam nikad radio u tim ustanovama, ali mislim da bi za našu struku zapravo bilo dobro da su te ustanove bile i ostale samostalne zdravstvene ustanove i da nisu pripojene nikakvim većim sustavima. Jer sigurno svaka ustanova pripojena u jedan veći sustav gubi zapravo svoju autonomiju, svoju specifičnost, svoju prepoznatljivost i možemo mi govoriti da tome nije tako, ali tome zapravo bude tako. Ovdje se govorilo dosta i o problemima županija i problemu financiranja općih županijskih bolnica ili općih bolnica po hrvatskim županijama. Ja s obzirom da dolazim iz Požeško-slavonske županije mogu bi reći gospodinu Kajinu koji je rekao da su izvorni prihod Istarske županije 210 milijuna kuna, blago njemu. U Požeško-slavonskoj županiji su izvorni prihodi 50-ak milijuna kuna. I od tih 50-ak milijuna kuna županija jedva uspije izdvojiti milijun, dva, kako kada ili niti jedan zapravo za opću županijsku bolnicu u Požegi. Što se tiče kosture iz ormara, ja mislim da zapravo mi općenito problema zdravstvenog sustava, mislim da mi ponekad zapravo se pomalo zavaravamo općenito sa pitanjem zdravstvenog sustava i načina na koji ga ustrojiti ili na koji način on može biti jednako vrijedan zapadnoeuropskim, a istodobno da država ne ulazi u deficit kao što ulazi već 20 godina. Dakle, to je nemoguće. Taj se zdravstveni sustav financira iz izdvajanja 15%, sad je to smanjeno na 13% iz plaća. Znači proračun je 750 milijuna kuna manje za zdravstvo iz dopunskog osiguranja. Već 20 godina se zdravstveni proračun iz godine u godinu rebalansima popunjava ili nastaje deficit pola milijuna, 500 milijuna kuna, milijardu kuna, bilo je više od milijarde kuna. Ja ne znam da li je bilo jedne godine od kad je uspostavljena Hrvatska država da je proračun zdravstva uspio se u cijeloj jednoj godini održati, a da nije bilo rebalansa i dopuna. I tome je tako. I to je razlog zašto ni prethodna Vlada ni sadašnja Vlada se ne usudi izvući HZZO iz državne riznice jer su svjesni da će i u ovoj godini zdravstveni sustav završiti sa stotinama i stotinama milijuna kuna duga.
Zašto je tome tako? Pa tome je tako zato što je čitav taj sustav počiva praktički na ovih danas 1.350.000 ljudi koji izdvajaju zdravstveni doprinos. Njih je sve manje, a zdravstveni proračun i zdravstvene potrebe su sve veće. I tim ljudima koji rade ili koji su više radili, imali veće plaće, sad imaju malo veće mirovine, dodano je i dopunsko zdravstveno osiguranje. Kao jedna kazna onima koji više rade i više odvajaju i jedini izdvajaju za taj sustav, neka plaćaju još i dopunsko zdravstveno osiguranje. I naravno da taj zdravstveni sustav danas financira kao i mirovinski 1.350.000 ljudi, nešto ovo za dopunsko, a nas ima 4,5 milijuna otprilike. A što se događa zapravo u tom sustavu? Evo ja sam imao prilike raditi zapravo u većini segmenata tog sustava i u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i u vojsci i u sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti i u zdravstvenom osiguranju. Pa sam imao priliku zapravo upoznati probleme sa raznih aspekata tog sustava, a različiti su ti problemi. Što se tiče primarne zdravstvene zaštite, ona je prva počela trokirati još u vrijeme ratnog ministra zdravstva. To je bilo vrijeme od kada je primarna zdravstvena zaštita počela trokirati i lagano stagnirati. Jer je bilo razdoblje gotovo 10 godina, 8 godina kako nisu dodjeljivane specijalizacije iz opće medicine i polako tijekom godina ništa se tu nije mijenjalo. Primarna zdravstvena zaštita se sve manje bavi s pacijentima, sve više se bavi sa papirima, danas sa računalima, sa informatikom, sa administracijom, sa raznim zakonima. Pa evo vidjeli smo nedavno se i policija sjetila nek se primarna zdravstvena zaštita bavi i oružjem, tko je nositelj oružja neka javlja u policiju kad se neko razbolio ko ima oružje da bi mu policija mogla uzeti oružani list. Slične stvari su se sjetili i neki drugi sustavi u državi i zapravo ti ljudi koji rade u primarnoj danas najmanje vide pacijenta, a ispred sebe vide cijeli niz normi, propisa i zadataka koje moraju odraditi i prema HZZO-u i prema državi i prema mirovinskom osiguranju i prema invalidskim komisijama i prema policiji i prema svakome ko se sjeti. Što se tiče sekundarne zdravstvene zaštite, odnosno bolnice, ljudi u bolnicama rade koliko mogu, mislim svi se ljudi trude. Međutim, problem je bolnica, spominjale su se različite cijene u javnoj nabavi. Ma različite cijene u javnoj nabavi, mislim da se u prvom redu naravno različitih količina koje se nabavljaju, ali neovisno o tome koje se količine nabavljaju, mi se susrećemo s time da su cijene nabave medicinskog materijala, lijekova, potrepština, namještaja, instrumenata, aparata iznimno visoke u Republici Hrvatskoj. One su inače iznimno visoke, a u Republici Hrvatskoj su još dodatno više, zato što smo malo tržište. U prvom redu zato što smo malo tržište. I jedan stolac na kojem se sjedi ovdje će koštati 1000 kuna, isti takav stolac ako će biti licenciran da može biti u operacijskoj sali koštat će 5000 kuna i to će biti njegova cijena. Lijekovi su također sve skuplji, a potrošnja lijekova sve veća. I taj zdravstveni sustav može se njega prišarafi do granice izdržljivosti i tada počinje štednja na pacijentima. A svi se zaklinju da neće biti štednja na pacijentima, ali ona se, ako se želi u ovim okvirima sada zadržati, može se štediti jedino na pacijentima, nema se na čemu drugom štedjeti. A ne bismo htjeli štedjeti na pacijentima. Prema tome i ovaj proračun ovu godinu završava sa velikim deficitom u zdravstvu koji će se mjeriti u stotinama milijuna kuna. Upravljačka uloga županija u županijskim bolnicama u prvom redu se svodi na naknadu upravnom vijeću onih koji tamo sjede. Niti upravljaju, niti odlučuju, niti ljudi koji rade u tim bolnicama imaju velike koristi od njih. Ide naknada, ide zapošljavanje rodbine, idu tako neke usluge.
Većina županija nema nikakvih sredstava da bi zaista učinkovito mogla upravljati radom tih svojih bolnica i većina tih upravnih vijeća služi pro forme. Kad nastanu veliki dugovi svi se ponovo okreću državi i traže da država to sanira. I tako su sanirano XY bolnica, toplica po Republici Hrvatskoj iz godine u godinu se saniraju. Čemu onda služi to vlasništvo što je bolnica županijska? To zapravo manje-više nitko ne zna. Rijetke su one bogate županije, a lako ih je nabrojiti 1, 2, 3 koji imaju dovoljno sredstava i mogu neku količinom novca zaista pomoći. Tu prednjači naravno grad Zagreb. Što se tiče HZZO-a ili Zavoda za zdravstveno osiguranje, spominjali su se SIZ-ovi i fondovi i HZZO je danas ostao SIZ i ostao je fond i to nije nikakvo osiguravateljsko društvo. To je bio i ostao SIZ, fond. Hrvatska je danas uz Sloveniju, ne znam koliko još ima europskih država koji imaju samo jednog osiguravatelja u obveznom zdravstvenom osiguranju. Većina zapadnoeuropskih država je uvela konkurenciju u sustavu obveznog zdravstvenog osiguranja. Niti je zagovaram, niti sam protiv nje, ali tome je činjenica. HZZO nije uopće nikada prerastao ili prešao jedan iskorak od jednog SIZ-a ili fonda u nekakvog modernog osiguravatelja. Osiguravatelj danas kad uđete u bilo kojeg osiguravatelja možete ga i vizualno prepoznati. Vi uđite danas u bilo koji ured HZZO-a po Republici Hrvatskoj i prepoznajete da ste ušli u HZZO. Ima li tu logotipa, ima li tu nekakvog unificiranog izgleda tog sustava? Pa nema. Kad uđete u neku banku znate da je to ta banka. Što je HZZO? To je jedan nastavak zapravo bivšeg SIZ-a odnosno fonda koji nikada se nije ustrojio. Nije se ustrojio jer nema nikakvu tržišnu konkurenciju. Pa se ni neće preustrojiti nikada dokle mu se ne pojavi konkurencija. Naravno, da bi se ustrojila konkurencija, sad koji je konačno odgovor zapravo za problem tog zdravstvenog sustava? Samo su dva moguća odgovora. Ili na neki način konačno uspostaviti okvire prava ili nastaviti povećavati izdvajanje za zdravstvo. Nema trećeg načina. Unutarnje rezerve i pozivanje na unutarnje rezerve, zdravstveni sustav nema unutarnjih rezervi. Svi oni koji su radili u tom sustavu to sigurno znaju. Bolnice nemaju više što uštedjeti, one su sve prišarafljene do kraja, do maksimuma. Ljudi rade, ljudi su potrošeni, rade i prekovremeno i to puno i ne pitaju koliko. Maksimalno se štedi, minimalno se troši i unutarnjih rezervi u zdravstvenom sustavu nema nikakvih. A ovaj sadašnji proračun neće biti dostatan već će stvoriti veliki, veliki gubitak i bit će rebalans u drugoj polovici godine. Prema tome i poziv zapravo evo i kolegi zamjeniku ministra, ali i ministarstvu, slušamo o reformama 20 godina, reforma zdravstvenog sustava zapravo nikad nije bila nikakva. Tu postoje određene izmjene i lagana dotjerivanja, ali nijednog pokušaja zapravo zaista reforme nije bilo. A mislim da reforma zdravstvenog sustava mora početi zapravo u reformi zdravstvenog osiguranja kad neka politika bude imala hrabrosti to započeti. Da li će to biti vaša, ne znam. Ali prvo iz zdravstvenog osiguranja, a onda na zdravstvene ustanove, a ne obrnutim putem. Evo na kraju mi ove izmjene nemamo ništa protiv njih, one su manje-više normotehničke prirode i mi ćemo podržati. Hvala.